Dobro, dakle, nakon današnjeg dolaska Zlate Hrvoj Šipek na Odbor za pravosuđe možemo zaključiti samo jednu stvar, a to je da ili laže Zlata Hrvoj Šipek kada kaže da je zatražila ostavku od Vanje Marušić zbog propusta u vezi prometne nesreće njenog vozača, ili laže Vanja Marušić kada kaže, a ponovila je to danas u pismu koje je poslano ovdje, da je ostavku dala iz osobnih razloga. Međutim, postoji i treća opcija, a to je da niti jedna od njih nije rekla istinu. Postoji i opcija da su se zapravo dogovorile. Eksplicite sam danas pitala Zlatu Hrvoj Šipek jesu li se dogovorile na način da je Zlata Hrvoj Šipek od nje tražila ostavku, a da će joj za uzvrat dati priliku da je sama da iz osobnih razloga, a sve kako bi moglo ostati na mjestu zamjenice glavne državne odvjetnice, što i sada jest. Jer naime, da je Vanja Marušić zaista bila smijenjena i razriješena zbog stegovne odgovornosti, zbog propusta u radu, tada ona ne bi mogla doći na mjesto zamjenice glavne državne odvjetnice. Ne bi, jer tako propisuje zakon o USKOK-u, članak 4, stavak 4. I moguće je da se zapravo radi o takozvanom dealu. Zašto je do deala došlo i koja je bila motivacija Zlate Hrvoj Šipek da zaista traži ostavku Vanje Marušić, možemo samo nagađati. Velika većina nas zastupnika opozicije smatra da je to zbog političkog pritiska. Jer je potpuno neuvjerljivo, nestvarno, nelogično da bi se tražila ostavka ravnateljice USKOK-a zbog toga što je godinu dana ranije njezin vozač imao prometnu nesreću koju je počinio iz nehaja, ne iz namjere, koja, gdje je pozvao policiju, gdje je bio na sudu, platio kaznu. Dakle, koji je, kakav je to razlog za razrješenje ravnateljice USKOK-a? Svi znamo da nije. Svi znamo da nije. Postoji neki drugi razlog o kojem ni jedna ni druga nisu htjele govoriti. Nažalost, zbog toga i zbog svjedočenja danas koje smo imali prilike čuti i potpunih neuvjerljivosti, a i na kraju laži koje su se izrekle, smatram da nitko više od nas zastupnika nema povjerenje u glavnu državnu odvjetnicu. Stoga sam i predložila zaključak da odbor preporuči vladu da zbog nedostatka povjerenja i nas kao sabora i institucije, ali i građana, traži razrješenje glavne državne odvjetnice. Smatramo da nakon danas zaista građani Republike Hrvatske mogu imati samo niže povjerenje u pravosuđe, a ne više kakvom smo se nadali. Eto, to je to.